Добра вечер, драги наши гости. Добре нам дошло на дуго очекивану свеченост кој конечно уживо можемо дочекати крај нове наставне године 2021. Те 2022. Добра вечер. Пресретни смо што можемо бити напокон заедно. Кроз овај поподневни програм водит ќе вас моја пријателица Ева те мој пријател Норберт. Сви ученици и делатници Основне школе Hugo Kon желе да се данас у Загребачком казалишту Лутака опустите, уживате и оно што е најважније, да смо напокон сви заедно у истој просторији, без размака, мјера и маски. Ми смо данашни програм припремили с пуно љубави и веселје, али морамо признати и у пету брзини. Тако е, Ева. Имали смо свега 4 тједна за нешто припремити, а у тих 4 тједна било је заиста много теренских настава, чак 2 нерадна дана и, као што је то увјек бивало, puno previše usmenih i pisanih provjera. Ali, s obzirom da pune 2 godine nismo bili ovako svi na okupu kao školska zajednica, nismo htjeli dozvoliti da prođe i treća školska godina, te smo danas tu i presretni smo zbog ovog trenutka. Zato nam, dragi naši roditelji i prijatelji škole, nemojte zamjeriti što nismo napravili pravu predstavu, kako mi to inače znamo, već smo izimprovizirali kolaž s nekoliko prekrasnih različitih točaka. Na samom početku mogli ste čuti učenike razredne nastave. Oni su pod glazbenim vodstvom naše pijanistice Rebeke na pijaninu iz 7. razreda, te osmašice i violinistice moje prijateljice Eve iz 8. razreda, a sve to pod palicom našeg profesora glazbene kulture Damira Smerdela pripremili i izveli školsku himnu. Pozdravimo ih jednim pljeskom. Sada pozivam predsjednika školskog odbora Rabina Kotela Dadona te ravnateljicu škole Sanju Petrušić-Kolštan koji će vas pozdraviti s nekoliko rečenica. Šalom svima. Šalom. Drago mi vas je vidjeti u velikom broju nakon 2 bremenite godine. Ovaj put spominjat ću puno imena pa sam si zbog toga pripremio tekst na papiru, kao što vidite. Kao prvo želim zahvaliti roditeljima, volonterima koji su čitavu školsku godinu nesebično darovali svoje vrijeme, iako ga nemaju previše, i sudjelovali u sigurnosnom protokolu prilikom jutarnjeg dolaska učenika u školu. Hvala gospodinu Piršu, Bajiću, Katiću, Vidmaroviću, Biščeviću, a naročito divnim majkama koji su uz sve svoje obaveze također uspjele pokloniti svoje dragocijeno vrijeme školskoj zajednici, a to su gospođa Filipčić, Kaufman, Lulić i Crnčić. Hvala Ernestu Hercogu koji je sve to osmislio i koordinirao. Možemo jednim aplauzom. Iduće godine obilježavamo 20. obljetnicu postojanja škole. Povodom tog velikog jubileja prisjetit ćemo se svih divnih rezultata i uspjeha naših učenika i zaposlenika koji su se tijekom tih nevjerojatno brzo prošlih 20 godina dogodili i ostvarili. Želim dobrodošlicu našim učiteljicama Maji Serdić Renjak i Hamora Mateji, koji su bile na porodilnom i vratile se natrag u školsku zajednicu. Oboje imaju predivne sinove Olivera i Gregora. Na kraju, ove godine su se timu profesora koji imaju radni staž kod nas
minimalno 10 godina pridružile i profesorice Željka Jekić i Maja Šafranić. To je izvrstan pokazatelj i školi i učiteljicama jedne dobre i uspješne suradnje. Hvala vam na dolasku i uživajte. Dobar dan svima, ja sam sad pod pritiskom. Prvo, neću moći ovako lijepo govoriti kao Norbert i Eva. Drugo, Silvija stalno pritišće, budi brza, budi brza, važna je predstava, pa ja sad... Ja sam isto pripremila papira, ali font je jako velik, ne brinite, nije puno čitanja. Ali ipak moram vas pozdraviti, dragi roditelji, bake, djedovi, članovi obitelji i prijatelji. Želim svima dobrodošlicu na našu završnu školsku priredbu. Kao što je Kotel rekao, zadnji puta smo se ovdje vidjeli 2019. u prosincu. Bilo je to davno. A nakon toga smo prošli kroz pandemiju, potrese i evo nas napokon zajedno. Uživo. To je postala jako važna riječ. Čudno je kako riječi imaju neku svoju historiju, neko svoje putovanje. Riječ uživo se nekad koristila vam za sportske prijenose, koliko se ja sjećam. Imaš nogometni prijenos uživo, a sada nam je riječ uživo postala važna i znači nešto drugo. Znači da smo zdravi, da smo dobro, da nema pandemije i da se družimo. Tako da mi je drago što s vama mogu podijeliti nekoliko riječi, informacija i zahvala uživo. U školskoj godini koja završava bilo je puno projekata i skitanja. Išli smo u goste, ugošćavali smo sjajne predavače i zanimljive ljude. Malo smo putovali, mogli smo više. Imali smo više od 90% nastave u školi. Mislim da je to uspjeh. Puno se učilo i radilo, pa vrijedi spomenuti naše učenike koji su uspjeli za sve to postići i značajne rezultate na natjecanjima. Ja bih krenula od najmanjih i najmlađih, od razredne nastave. Klara Matić, drugi razred, i Roberto Hora, treći razred, na matematičkom natjecanju Klokan, uvršteni su u 10% najboljih matematičara u Hrvatskoj. Osvojila je treće mjesto u kategoriji izvorni govornici, a na matematičkom natjecanju Klokan uvrštena je u 10% najboljih matematičara u Hrvatskom i, zajedno sa svojom prijateljicom iz razreda Evom Radić, pobjednica je nacionalnog kviza za poticanje čitanja u gradu Zagrebu. Naši glumci, kažu mi sad, iz režije. Evo, iz režije. Jure, sada stiže. Dobro. Čitam dalje, može. Maksim Grozdanovski i Tahel Tao. Na matematičkom natjecanju Klokan uvršteni su 10% najboljih matematičara u Hrvatskoj, sedmi razred. Tahel je također sudjelovala na županijskom natjecanju iz matematike. I Eva Radić, naša talentirana glazbenica i violinistica. Zaista smo ponosni da je Eva došla u našu školu i s nama završila 8. razred.
Dakle, Eva je s prijateljicom iz razreda Sarom Bitu Sikirić, pobjednica nacionalnog izlaza poticanja i čitanja u gradu Zagrebu, ali Eva je sudjelovala na županijskom natjecanju iz fizike. Eva, čestitam. Na kraju, ja sam sad gotova, ali na kraju bih samo htjela reći hvala vam što ste nam dali povjerenje da odgajamo i obrazujemo vašu djecu i imamo uz vas glavnu ulogu u njihovim životima. Mi nismo državna škola u koju ste morali upisati dijete, mi smo vaš izbor i zbog toga je naša odgovornost veća, ali i naše zadovoljstvo kada uspijemo iznjediti samo pouzdane i sretne mlade ljude. Uživajte u vašoj i našoj djeci. Naši najslađi i najmlađi, polaznici predškolskog programa Jabuke i med pripremili su i za vas nešto kratko, ali slatko. Oni jedva čekaju da izađu na scenu, ali pritom moram napomenuti da su oni sami izabrali glazbu, te da su sami osmislili koreografiju. Pozdravimo ih jednim velikim pljeskom od pobjede.
Следи изведба наше драмски скупене од првог до четвртог разреда, која ја увишпала учителица Ивана Подупски. Мали глумци припремали се кратку рецитацију пјесме «Твоја стаза» автора Ратка Зврка. Подржимо их једним великим плеском. Odlučno čvrsto kreni za nečinim nekim zvukom. Kreni stazom koje nema. To će biti tvoja staza. Tko zna što ti sutra sprema, to te put bez putokaza. Al znaj, to je tvoja cesta, što nekamo ipak vodi i da na njoj nema mjesta za drugoga, zato brodi. Ako ipak nekad negdje na ovu kamen zakoračiš, pa kad glavom otle tresneš, nemoj zato da se smračiš. Već molim te, junak budi, kao da ništa bilo nije, pa nastavi svojom cestom još oštrije nego prije. A kad je zbilja dobro, a kad pomislim da si snaža, smiri malo svoju snagu, nemoj da se bojaš važa. I nastavi svojom cestom, ni lijevo, ni desno, ni desno, pa široko je hodaj usko, a napri se kad je tjesno. Jedno ćeš dana stići do samog kraja tvoga puta. Tog će časa možda biti bez cipela i kaputa, ali ćeš znati tko si, što si i koliko zbilja vrijediš, da si netko samo zato što jedino svoj put slijediš. Ivanu, učiteljicu Teju i uvijek našu učiteljicu Maju da dođe na pozornicu. Imamo jedno malo iznenađenje za vas. Želimo vam se zahvaliti na predivne 4 godine. Dajem neću predsjednici i podpredsjedniku razreda. Draga učiteljica Ivana, draga učiteljica Maja i draga učiteljica Teja, hvala vam na svemu što ste nas naučili. Hvala vam za 4 godine radosti. Hvala vam za 4 godine smijeha. Hvala vam za 4 godine igre i hvala vam za 4 godine ljubavi. Te 4 godine smo uživali s vama. Stvarno ćete nam jako, jako nedostajati.
Pripremili smo vam jedan razredni ahvostih. U, uvijek ste bili uz nas. Č, čitali ste nam predivne priče. I bili ste s nama u najtežim trenucima. T, tako vas volim. E, evo došao je trenutak da vas napustimo. L, ljubav ste nam davali. I u našim srcima uvijek ste bili. C, svijet ste najljepši vi. E, evo za kraj jedno veliko hvala. Napravili smo za svaku našu učiteljicu zbirku vaših portreta, kako vas mi vidimo. Nadamo se da će vam se vam jako svidjeti. Hvala vam još jednom na svemu. Najljepše i najbolje ste. Samo sekundu, mi njih isto trebamo. Dođite, vratite se natrag, niste gotovi. Ostavili ste nas bez riječi i stvarno vam hvala od srca, bili ste predivna generacija, uživali smo s vama, ali ne rastajemo se. Tu smo u školi za sve što trebate. Savjete, zagrljaj, poljubac, što god, tu smo. Hvala vam, stvarajte zajedno nove uspomene, a mi smo za vas pripremili jedan set za preživljavanje petog razreda. Nadamo se da će vam biti od pomoći. Sretno dalje, vjerujemo u vas i puno, puno vas volimo. Će vas sljedeća točka natjerati na blago gibanje ili barem lupkanje u ritmu poznate pjesme Jeruzalema. Naši su učenici predmetne nastave tijekom cijele školske godine istraživali plesove svijeta. A sada, danas su nam pripremili koreografiju uz vodstvo profesorice tjelesne kulture Željke Jekić. Uživajte! Eva, idemo sad i nas dvoje. Korona vremena. Iako ljudi širom planeta ne razumiju ni jednu riječ ove pjesme, te prvi puta čuju riječi na Zulu jeziku, melodioznost i gostom izvedba uokvirana sa house i upbeat glazbom, očito su dovoljni da se osjeti pozitivna energija koja ga šilje ovaj mega hit. Neki Jeruzalema maniju uspoređuju sa planetarnim uspjehom koje su svojevremeno imale brazilska lambada i španjolska makarena. O čemu se zapravo radi? Zanimljiva je cijela priča koja stoji iza ovog hita. Pa, krenimo redom. Jedne večeri u prosincu prošle godine, jedan DJ pozvao kolegicu pjevačicu da dođe u njegov glazbeni studio u Johannesburgu. Upravo je bio napisao glazbu za novu pjesmu i želio da ona pjeva vokal. Kolegica je ubrzo došla, no ne samo da je otpjevala vokale, već je i smislila cijeli tekst pjesme. Do sljedećeg jutra imali su doslovce gotovu pjesmu. Pjesma je postala hit u Južnoafričkoj republici za vrijeme trajanja ljeta u južnoj hemisferi, odnosno 12. mjesecu. Te kada je postala hit u većini afričkih zemalja, u drugom mjesecu, u veljači ove godine, grupa plesača i prijatelja iz Angole se skupila u plesnom studiju kako bi smislila svoj ritam za pjesmu i odplesala neku lijepu koreografiju.
Spiritualnost pjesme i njezina duhovna poruka također su zaslužni za globalni uspjeh. Zato mi donosimo Jeruzalemu vam. Uživajte. Svjetsko čudo. Doista smo se zbližili. Kako i međusobno u razredu, tako i s vama. Ovim putem vam se želimo zahvaliti na vašem radu, trudu, zalaganju i općenitoj genijalnosti. Tako da, hvala vam. Voli vas vaš, vječno vaš, osmi razred. Nisam dugo plakala. Prekjuče, svaki dan. Hvala vam lijepa. Ja sam dobila zadatak da moj govor mora biti najkraći. Ma nemam vam šta reći, mislim... Ovo je najbolja generacija koju sam u životu imala. Čast mi je što sam vam bila razrednica, preponosna sam na sve vas. Prekrasni ste. Zauvijek ćete biti moji, ja ću zauvijek biti vaša. I ne znam što vam da je rekla, hvala vam što ste bili moj džaci. Pošto je naša škola vama bila drugi dom, mi smo vam odlučili svakome pokloniti knjigu kod kuće, je najgore, normalno. Sara, ko? Ne idem nekakvim redom, kakvim postavljamo.
Bravo! Svim profesorima i kolegama iz razreda što su izgledali iz mene, Amelija Jaković. Dobar dan, dragi roditelji, ja sam Sara, ja sam Darija i mi smo bila jedna prijateljica od Beograda za... Dragi učitelji, roditelji, hvala za sve što mogu reći, hvala. Hvala vam na svemu! Dugo popoštovani nastavnici i roditelji, zahvaljujem se na ovih 8 godina podrške o mojoj osnovnoj nauci. Međutim, smatram kako ste mi pružali određeni dio patnje, ali to je isto dio moje edukacije. Hvala. Hvala svim profesorima i roditeljima. Želim ću se zahvaliti na ove dvije odlične godine. I kad postanemo bogati i slavni, možda ćemo nas jednog dana spomenuti u našem stipendijstvu. Dragi roditelji, profesori, hvala vam na ovom najboljeskom obrazovanju. Hvala.
Slijedi nam još jedna poslastica, i to glazbena. Sada ćete čuti naše učenike, polaznike, glazbene skupine Gitaristi, koje je marljivo uvježbao naš učitelj Dominik Pokos. Zaplješćemo mladim glazbenicima. Dragi roditelji, danas ćemo vam kroz pjesmu i ples pokazati kako je najljepše biti dijete. Izvest ćemo dvije radosne pjesme. Vas pozivamo da se prisjetite kako je to biti dijete i zajedno s nama zapjevate. Uživajte! Kad si sretan i kad želiš drugi tijeli sve tu su
Danas ćete imati uistinu jedinstvenu priliku vidjeti neke od pokusa koje su učenici predmetne nastave pod vodstvom profesorice Kapraljević, Šafarić i Lekić pripremili za vas. Podržimo ih jednim velikim pljeskom opravdanja. Bila šalna rukavica. Napraviti glazbeni instrument, potrebni su vam samo čaša i voda. Visina zvuka koja nastaje ovisi o količini vode u čaši. Čaša s najmanje vode proizvodi zvuk najveće frekvencije, odnosno visoki ton. A čaša s najmanje vode proizvodi zvuk s najmanjom frekvencijom, to je niski ton. No kako nastaje zvuk? Zvuk nastaje zbog titanja nekih predmeta. Pa tako naš glas nastaje zbog titranja glasnica. Veličina koju često koristimo da opišemo titranje je frekvencija. Frekvencija predstavlja broj titraja u jednoj sekundi. Dakle, veći broj titranja u jednoj sekundi daje veću frekvenciju, odnosno viši ton. Kad olovkom udarimo čašu, uzrokuje titranje koje se od stakla prenosi na vodu i nakon toga se širi kroz zrak. Evo, nakon ovog kratkog uvoda poslušajmo kako zvuči Oda radosti odsvirena čašama. U kemijskoj reakciji može osloboditi svjetlost. Mi ću vam to danas dokazati koristeći kemiluminiscenciju. To ćemo postići miješajući dvije tekućine. Prva je luminol. Svi ste vjerojatno već vidjeli na različitim CSI showima. Koristi se za dokazivanje krvi i u izvornom obliku je plava. Druga je vodikov peroksid, često dezinfekcijsko sredstvo. Pomiješat ćemo te dvije tekućine. Probajte svjetle. To se događa zato što kisik iz vodikovog peroksida reagira sa luminolom i oslobađa se energije u obliku fotona, čestice svjetlosti. Također, kao što bi neki od vas mogli znati, bijela sadrži sve druge boje u sebi. To ćemo također dokazati. Svu vašu podršku kroz protekle godine, upućujem vam jedno veliko srce.
Došli smo do samog kraja današnjeg programa. Jako smo sretni i sve nam je brzo proletjelo. Posljedna točka bit će prikaz izraelskih plesova koje su pod vodstvom Hane Gel marljivo uvježbali naši plesači. Uživajte uz koreografiju!
reći da je njihova učiteljica plesa Hana Gel sada u Londonu. Ona je njima stavila muziku, upute i sve su same odradili. Mali i veliki, svaka čast. Došao je kraj priredbi, došao je kraj školskoj godini, došao je kraj mukama, patnjama, svemu. Idemo svi na zasluženi odmor. Prije nego što odemo, tako je, prije nego što odemo, hvala teti Višnji. Teta Višnja, vi ste tu negdje. Teta Jelica, koje su naše domaćice, koje nas čuvaju i paze da sve štima. Dok roditelji ne preuzme naše učenike. Pozvali ste na mali domjena i čekamo vas na jesen, a osmaši i sretno. Vas čekamo na ručku.